A večeras po vašem vremenu u 22 sata počinje dakle prezentacija nacrta rezolucije o genocidu počinjenom u Srebrenici 95. Dakle, tada će predlagači i sponzori sjesti svi zajedno, kao i brojni predstavnici misija u svjetskoj organizaciji, da napomenem, njih ima 193. Njemačka i Ruanda, njihove misije će predstaviti rezoluciju. Naravno, tu će biti BH ambasador i svjetske organizacije Zlatko Laguntija, ali i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović, kao i član predsjedništva Željko Komšić. Dakle, sve će se odvijati iza zatvorenih vrata i to je službeni protokol. Vidjet ćemo kako će to proći na ovakvim sjednicama, na ovakvim skupovima iza zatvorenih vrata, kada je pitanje prezentacija neke rezolucije. Ima dosta te diplomatske bitke, oštrih riječi protu kandidata, oni koji su za i oni koji su protiv, i budite uvjereni da će danas Rusija i Srbija sa nekim od svojih prijatelja u svijetu pokušati promijeniti tekst nacrta rezolucije. Rusija zapravo ima jedan amandman u kojem bi željela nametnuti na tekst rezolucije koji se veže uz Gazu i zločine koje je Izrael trenutno čini ili je činio u Gazi. Dakle, bit će vjerojatno, ne mogu reći zanimljivo, ali će biti u svakom slučaju dramatično na ovom skupu.